Mladi ljudi čekaju s radošću napuniti 18. rođendan kako bi mogli polagati za auto i voziti ga. Pri tome se moraju svojski potruditi. Mnoštvo je znakova čije značenje moraju naučiti. Mnoštvo situacija u saobraćaju na slikama, u testovima. Tu je i znanje o prvoj pomoći, znanje o principu rada automobila, to jest njegova motora. Kad napokon polože i dobiju dozvolu, krenu u vožnju. Džabe im sve znanje koje su pokazali na testu ako se toga neće držati kad budu vozili auto. Na putu stalno ima nekih znakova i upozorenja. Ne moraju se toga držati, ali ako se ne budu držali, mogu očekivati posljedice. Kao prvo, mogu skršiti automobile, mogu nastradati, poginuti i u smrt povući sa sobom i druge učesnike u saobraćaju. Mi kršćani imamo također pravila koji se trebamo držati ukoliko želimo živjeti bez posljedica po nas i naše bližnje. Da, svi želimo sretan život živjeti. Postoje životna pravila. Za nas kršćane, uza sva ostala pravila, postoji još 10 koje nazivamo 10 Božjih zapovjedi. U odlomku iz prvoga čitanja ove treće korizmene nedjelje vidimo kako je Bog dao Mojsiju ploče sa zapovjedima. Mojsije je pak trebao poučiti narod. Zapovjedi su lako shvatljive jer su načinjene na principu ljubavi. Od nas se samo traži da ljubimo Boga, bližnje i sebe. Da, moramo voditi brigu o sebi, o bližnjima i o Bogu na način da mu dademo što mu pripada, a to je naš život koji će biti njemu na slavu. Jesu li teške zapovjedi koje smo dobili? Pošto je temelj zapovjedi ljubav, naravno da nisu lake. Nisu lagane jer je naša grešna narav sklona zlu. Više nam treba snage činiti dobro nego činiti zlo. Hoćemo li zbog toga odustati od dobra? Nećemo, jer nam nisu mile posljedice do kojih dolazi kada se ne držimo Božjih zapovjedi. Mi zaista ne želimo da nama netko čini zlo i nepravdu. U tome ćemo se svi složiti. No, nećemo se složiti u tome da ne želimo svi drugome zla ne činiti. Da, mi činimo zlo drugome, iako ne bismo voljeli da drugi nama to čini. Kao da se stalno želimo ponašati poput nekih gospodara, kao da doživljavamo druge ljude kao naše sluge. Ne, mi nikome ne služimo osim Bogu. Jednaki smo svi pred njim i svi imamo pravo na slobodu, na mir, na pravednost i na ljubav. Zapovjedi koje nam je dobri Bog dao samo nam mogu pomoći u životu. Dobri čovjek dobija divne Božje blagoslove. Zlom čovjeku se uskraćuju blagoslovi. Koliko god da smo neposlušni i ne držimo se Božjih zapovjedi, Bog uvijek biva strpljiv prema nama. On strpljivo čeka da uvidimo svoj grijeh i da se popravimo. On nas želi spasiti i postaviti k sebi u nebu. No, bez nas ne može nas spasiti. Očekuje da mu se obratimo, da se ostavimo svojih grijeha. Jesmo li odlučili ispovjediti se ove korizme? Jesmo li odlučili ostaviti se svojih grijeha? Možda odlažemo ispovjed. Možda mislimo da nemamo grijeha. Možda mislimo da svećenik kod kojega se trebamo ispovjedati ima veće grijehe nego li mi. Možda ne vjerujemo u oproštenje grijeha. Možda smo jednostavno lijeni i ravnodušni i briga nas za sve.
Možda nam je jedino važno u životu da se zabavljamo ili da imamo pune stomake i da se ispružimo ispred televizora ili da visimo na internetu cijeli dan i cijelu noć. Možda nam je važniji odlazak na vikendice i na opijanje i razuzdanost koja je tamo često prisutna. Danas se upitajmo, je li Bog zadovoljan sa mnom? Može li u meni prepoznati svoje drago dijete? Jesam li Bogu omilio svojim životom? Slušam li Božju riječ i izvršavam li je? Jedna od današnjih poteškoća je da ljudi sami odaberu koje će Božje zapovjedi vršiti, a koje neće. Kako ćemo se jednoga dana opravdati pred Bogom zbog toga? Mnogi danas griješe tako što ne dolaze na nedjeljnu svetu misu. Ne mogu izdvojiti jedan sat u 7 dana. Kako će se opravdati pred Bogom kada ih jednog dana bude pitao: zašto nisi dolazio k meni? Zašto se nisi ispovjedao i mene primao u pričesti? Zar mislimo da ćemo se moći opravdati pred Bogom? On sve zna, a njega ne možemo lagati. Nažalost, mnogi su se opustili, mnogi su zanemarili svoju duhovnost, mnogi se klanjaju drugome Bogu, poput Bogu novca, Bogu kuće i dobroga auta, Bogu posla na kojem žele samo jedno to je što više zaraditi. Mi možemo činiti što hoćemo jer imamo slobodnu volju. Slobodnom voljom mi možemo sebe upropastiti i propustiti jedinu šansu za spasenje duše. Ako se duša ne spasi, ona odlazi u pakao. Jesmo li svjesni da je pakao mjesto muka koje vječno traju? Zar se ne bojimo tih vječnih muka i činjenice da ćemo s vragovima biti čitavu vječnost? Neki se ne boje, neki ne mare uopće za to. O, koliko ljudi umrije, a da se ne pokaju, koliki s velikim grijehom odlaze u pakao. Nitko nas neće spasiti osim nas samih i Božje milosti. On nas neće moći spasiti ako mi to ne želimo. Ako želimo, On nam velikodušno prašta naše grijehe i daje nam šansu za novi bolji život ovdje na zemlji. Mi danas možemo biti sretni, mi danas možemo ozdraviti, jer mnoge bolesti imamo zbog naših grijeha. Kada smo zli, kada ne opraštamo, mi stresno živimo, a život u stresu ako dugo traje stvara bolesti. Bolesti nestaju kada praštamo, kada smo zahvalni, kada smo čestiti, kada živimo zdravo. Svi imamo iskustva što stres čini u nama. Isus želi mirno da živimo, da se radujemo, da služimo jedni drugima. Naš Gospodin Isus je predobar, pruža ruku nama, velikim grešnicima. U momentu nam prašta, naziva nas prijateljima i braćom. Pred Bogom smo djeca ljubljena. Mi smo sretni jer smo sinovi i kćeri Božje. Pitanje je koliko to cijenimo. Pitanje je jesmo li spremni slušati toga dobroga Boga. Danas donesimo odluku o našem obraćenju. Dosta je bilo naših mana i naših grijeha. Ne bojmo se, jer nam Bog daje snagu da možemo živjeti novim životom. On nas štiti od zla koje nam prijeti i vodi nas svojom snažnom desnicom kroz život. Zahvalimo danas Bogu koji nam se obraća, koji nas podučava, koji stavlja znakove na naš životni put. Naša nebeska Mati Marija hoće samo jedno, da slušamo njezina Sina. Slušajmo ga poput nje i vršimo volju Božju poput nje.
neka vas prati njezin zagovor i zagovor svetog Josipa koji je također slušao Isusa, spasitelja čovjeka. Sada poslušajmo molitvu za snagu za svaki dan. Gospodine, ne molim te za viđenja i čuda, molim te za snagu za život svakodnevni. Pouči me umijeću malenih koraka. Daj mi jasne misli, ispravnu nakanu i jakost volje da odgovorim tvome nadahnuću. Daj da shvatim kako je veoma važno dobro iskoristiti darovano vrijeme, mudro uložiti svoje snage, imati osjećaj za red i pravu mjeru, da ne jurim kroz život poput rasipnika koji ne opaža darove tvoje ljepote i dobrote. Pomozi mi da cijenim postignuto, da mislim na budućnost i da dobro iskoristim sadašnji trenutak. Daj da spoznam istinu da su poteškoće, porazi, padovi, neuspjesi i boli vjerni pratioci uz koje naša bića sazrijevaju i rastu na životnom putu.